godišnjice rođenja Marije Jurić Zagorke. Sudjeluješ u programu, u projektu Udruge Arturatori, gdje smo kroz natječaj pozvali mlade umjetnike do 35 godina da prikažu likovnim radovima gorčinu u slici, odnosno naziv izložbe je Gorka slika. Ti pobrojala koliko imamo umjetnika i radova? Pa, mislim da jesam. Hvala na pozivu. Kao prvo, jako mi je drago da surađujemo zajedno na ovom projektu. Nadam se i nekim budućim suradnjama. Dakle, dobili smo 11 prijava, od toga smo odabrali 7 mladih umjetnika do 35 godina starosti, plus još imamo 2 pozvana umjetnika, Valeriju Jakuš i Petra Popijača. Pročitala bi imena još umjetnika koji izlažu, da ne bi nekog izostavila, može? Znači, izlažu nam Marija Petrović, Iva Japec, Luce Lukačić, Anita Kos, Ivan Kop, Antonija Belovari i Tomislav Šilipetar. Sve ukupno imamo 12 radova na izložbi sa temom gorčine, ogorčenosti, tuge, čežnje, bijesa. Tako malo smo mi to slobodnije nekako, dali smo nekakav okvir, ali smo dali ipak i neku slobodu umjetnicima, tako da na razne načine su se izrazili, kroz razne medije, tehnike, tako je to. Mislim da će biti zanimljiva izložba. Zašto smo bili toliko gorki? Pa gorki smo bili, neki početni input je bio zapravo ta obljetnica, 150. obljetnica rođenja Marije Jurić Zagorke, pa smo kao gorki, kao Zagorka, mala igra riječima, ali zapravo gorki i kao njen život često, što znamo kroz povijest, znači njen osobni život, njen profesionalni rad kao spisateljice, novinarke, prve političke profesionalne. Znamo svi da je pisala često pod pseudonimima i to muškim, tako da nekako ju gledamo i kao pionirku feminizma u Hrvatskoj jer se borila za ženska prava, pokrenula kasnije mnoge neke časopise, tako da nekako kroz taj njen život smo prepoznali motiv gorčine i ogorčenosti, pa smo htjeli to nekako dati kao inspiraciju umjetnicima da stvore vlastita djela. Većina umjetnika zapravo je napravila radove koji su potaknuti osobnom životnom pričom, osobnim iskustvom, nekom patnjom, boli u nekom trenutku njihovog života. Često imamo slučaj da zapravo, kako su nam umjetnici objasnili svoje radove, da su zapravo radovi nastali iz propitivanja vlastitog smisla, vlastite vrijednosti i zapravo umjetničkog djelovanja, da li da nastave ili ne. I nekako su oni u tome našli poveznicu sa Zagorkom i njenim životom i njenim također djelovanjem, gdje ona nije odustajala i bez obzira na gorak život je ustrajala da ide dalje uspješno, tako da danas i znamo za nju i slavimo taj 150. rođendan. Ja sam Tina Rajić, kustosica izložbe Gorka slika i sve vas pozivamo da dođete vidjeti koliko smo gorki.